pozdrav svim organizatorima. Velika mi je čast i zadovoljstvo pozdraviti vas u ime našeg udruženja koje ove godine slavi 70. obljetnicu postojanja. Srdačno zahvaljujem našim domaćinima na ovom pozivu i prilici da budem dio ovog važnog događaja. Ove godine u Sloveniji organiziramo naš 20. kongres gdje ćemo u Svečanu akademiju obilježiti 70 godina našeg udruženja. U Sloveniji imamo obrazovanje iz fizioterapije na sva tri bolonska stupnja, a na dvije javne sveučilišta nudimo čak i univerzitetski studij. Kroz godine našeg zajedničkog rada naglašavali smo važnost suradnje, primjene prakse utemeljene na dokazima te znanstvenog istraživanja u fizioterapiji. I ja se veselim našoj budućoj suradnji i daljnjem napretku fizioterapije u zajedničke napore da unaprijedimo zdravlje i kvalitetu života naših pacijenata. Hvala. Zahvaljujemo kolegi Kovačiću, a sada pozivamo predstavnika Komore fizioterapije.